Rođen u Trstu 12. listopada 1918. skladatelj, dirigent i zborovođa Emil Cosetto diplomirao je dirigiranje na Muzičkoj akademiji u Zagrebu te apsolvirao germanistiku na tamošnjem Filozofskom fakultetu. Od utemeljenja 1945. vodi zbor Omladinskog kulturno-umjetničkog društva Joža Vlahović te mješoviti zbor Moša Pijade, koji uzdiže na najvišu umjetničku razinu i s kojima ostvaruje golem repertoar, interpretirajući vokalnu glazbu svih vrsta, od zborske pjesme do velikih oratorijskih dijela. Bio je dirigent zbora Radio Zagreba te predsjednik Udruženja kompozitora Hrvatske. Kao skladatelj posvetio je veći dio svog opusa vokalnoj zborskoj glazbi različitih oblika. Tematski su mu glavni izvori nadahnuća tekstovi suvremenih hrvatskih pjesnika Marina Franičevića, Jureka Štelana, Miroslava Krleže, pa je tako skladao i opsežno oratorijsko djelo Balade Petrice Kerempuha, te niz dijela nadahnutih antifašističkom borbom. Posebno ga je privlačio zvuk klarineta. Tom instrumentu posvetio više instrumentalnih skladbi. Za različite sastave napisao je mnogo obradi folklornih napjeva, ostvarivši uzorne primjere umjetničke stilizacije folklorne glazbe. Omiljen među generacijama mladih pjevača, Emil Cosetto dobio je brojne nagrade i odličja za umjetničku djelatnost.